Dobar dan, budući liječnici, nešto da kažem, ja se moram predstavljati, ali više manje svi znate. Sukladno zakonu o lokalnim izborima, znači ovlaštenje za sazvati konstituirajuću sjednicu, te ovim putem, znači, otvaram konstituirajuću sjednicu općinskog vijeća općine Nuštar. Najprije bih utvrdila kvorum, ali koliko vidim, svi su prisutni. Prisutan je načelnik koji je podnio, znači, izjavu o obnašanju nespojive dužnosti, te je na njegovo mjesto ušla vijećnica Martina Jozić. Tako da, utvrđujem kvorum od 13 vijećnika. Uz poziv ste dobili, znači, dnevni red za prvu konstituirajuću sjednicu. Znači, za dnevni red nema glasanja, te ću ga ja samo pročitati. Dnevni red je sljedeće. Izbor mandatnog povjerenstva, zatim izvješće mandatnog povjerenstva i verifikacija mandata članu općinskog vijeća. Mandatno povjerenstvo će utvrditi član općinskog vijeća koji će predsjedavati sjednicom do izbora predsjednika općinskog vijeća. Zatim sjedi svečana prisega članova općinskog vijeća, izbor povjerenstva za izbor i imenovanje, te izbor predsjednika i dva potpredsjednika općinskog vijeća. Pa idemo krenuti, znači, budući da je prisutan kvorum, znači mi možemo krenuti sa prvom točkom dnevnog reda, a to je izbor mandatnog povjerenstva. Znači, mandatno povjerenstvo ima predsjednika i dva člana koji se biraju iz reda vijećnika. Ja vas molim, znači, pismeni prijedlog koji mora biti potpisan od strane minimalno 5 vijećnika. Evo ja priložim prijedlog za izbor mandatnog povjerenstva i jedne trećine vijećnika. Za mandatni prijedlog je sljedeći. Prijedlog za izbor mandatnog povjerenstva za predsjednika je Katarina Artuković, za člana Jozić Martina i Ivan Galić. Znači, prijedlog je potpisan od strane 6 vijećnika. Tako da vas molim za glasanje. Ko je za, ko je protiv i ko je suzdržan, samo da napomenem, znači, potrebno je većina prisutnih vijećnika za ovaj prijedlog. Tako da molim glasati. Ko je za? Ko je protiv? Ko je suzdržan? Znači, konstatiram da je mandatno povjerenstvo izabrano u sastavu Katarina Artuković, Jozić Martina i Ivan Galić, izabrano sa 9 glasova za. Sad bih predložila, iako smo te krenuli, ali kratku stanku kako bih ja uputila, znači, mandatno povjerenstvo, znači, što mu je dužnost i o rezultatima općinskog vijeća. Znači, kratka stanka od 2 minute, ako nije dobro. Pozivam predsjednicu mandatnog povjerenstva, znači, da iznese izvješće. Na temelju članka 44 statuta općine Nuštar podnosim izvješće o provedenim izborima za članove općinskog vijeća općine Nuštar održanih 16. svibnja 2021. Od ukupno 4529 birača upisanih u popis birača glasova mi je pristupilo 2759 birača, odnosno 60,92%, od čega je prema glasačkim listićima glasalo 2759 birača, odnosno 60,92%. Važećih listića bilo je 2625, odnosno 95,14%, nevažećih 134, odnosno 4,86%. Kandidacijska lista grupe birača, nositelj liste Hrvoje Drinovac, 56,15%, Hrvatska demokratska zajednica, nositelj kandidacijske liste Željko Sesar, 18,09%, Domovinski pokret i Hrvatska seljačka stranka, nositelj liste Goran Rubić, 8,34%, kandidacijska lista grupe birača, nositelj liste Frano Sesar, 7,77%, Hrvatska stranka prava, demokratski HSS, 5,02%, Hrvatska socijalno-liberalna stranka, nositelj liste Josip Cikač, 4,60%. Kandidacijske liste koje su dobile najmanje 5% važećih glasova birača su prva kandidacijska lista grupe birača, Hrvoje Drinovac, Hrvatska demokratska zajednica Željko Sesar, Domovinski pokret, Hrvatska seljačka stranka Goran Rubić, kandidacijska lista grupe birača Frano Sesar, Hrvatska stranka prava, demokratski HSS, Josip Sredoselec.
Na osnovu članka 84 i 85 zakona utvrđuje se da su pojedine kandidacijske liste dobile sljedeći broj mjesta u općinskom vijeću općine Nušta. Prva kandidacijska lista grupa birača, nositelj list Hrvoje Drinovac, dobila je 9 mjesta, te su s ove kandidacijske liste izabrane Hrvoje Drinovac, Darko Čuljak, Zoran Alpeza, Drago Mrkonjić, Josip Pap, Ivan Galić, Matej Vrselja, Roberta Mesić i Katarina Kupović. Hrvatska demokratska zajednica, kandidacijske liste Željko Sesar, dobila je 2 mjesta, Željko Sesar, Goran Gnjajić. Pod 3 Domovinski pokret, Hrvatska seljačka stranka, nositelj liste Goran Rubić, dobila je 1 mjesto, te je s ove liste izabran Goran Rubić. Kandidacijska lista grupe birača, nositelj Frano Sesar, dobila je 1 mjesto i to je Frano Sesar. Demokratska stranka Prava, Demokratski HSS, 0 mjesta. Pročitat ću još izjavu od načelnika. Ja, Hrvoje Drinovac, izabran za člana općinskog vijeća općine Nuštar na lokalnim izborima provedenim 16. 2021. godine stavljam svoj mandat u mirovanje budući da temeljem zakona o lokalnim izborima članak 78 stavak 2 obnašam nespojivu dužnost. Znači, pozivam znači, sa liste koja je dobila najviše glasova izabranoga. Koja je dobila najviše glasova liječnika gospodina Darka Čuljka, znači da preuzme predsjedanje sjednicom do izbora predsjednika. Hvala. Ja se zahvaljujem te pozdravljam naše dame i prisutne liječnike. Pa idemo ovako sa svečanim prisegom članova općinskog vijeća. Ja ću pročitati za sve članove vijeća, ću pročitati prisegu, pa ćemo onda pojedinačno poimence kad budem prozveo, vi samo kažete prisegu. Samo se spričam što je potpisati sad prisegu ili ćete potpisati poslije. Dobro da je sad nisu svako. Pitanje sam, ja sam već kasnije dogovorio svoj mandat ću dati raspolaganju. Iza mene, sad vidjet ću pomešta. Dobro, znači, ali to ste sad mogli komotno odraditi, znači, do ovoga sazivanja, a ako ne, dostavit ćete na vrijeme i sve, ali vi sad morate, vi ste sad, znači, temeljem ovoga, to je to. Znači, ta osoba pomožeš podružiti mi se. Tako, da. Ja da mandat znam ovo. Nikako. Savjesno i odgovorno i da će se u svom radu držati Ustava Republike Hrvatske, zakona i statuta općine Nuštar, te da ću se zauzimati za sve toliki napredak Republike Hrvatske i općine Nuštar. Ovako, Darko Čuljak prisežem. Zoran Alpeza prisežem. Drago Mrkonjić prisežem. Josip Pap prisežem. Ivan Galić prisežem. Matej Veselja. Prisežem. Roberta Mesić. Prisežem. Katarina Cuković. Prisežem. Martina Jozić. Prisežem. Željko Sesar. Prisežem. Goran Gnjajić. Prisežem. Goran Rubić. Prisežem. I Frano Sesar. Prisežem. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda. Točka 3. Izbor povjerenstva, izbor imenovanja. Povjerenstvo za izbor imenovanja ima 2 predsjednika i 2 člana koji su u pravilu biraju iz redova vijećnika. U prijedlogu kandidata za predsjednika i članove radnih tijela glasuju se u cjelini, pismeni prijedlog uz potpis 5 vijećnika, predati u zapisnik. Molim prijedlog. Predam.
prijedlog za izbor povjerenstva za izbor imenovanje Drago Mrkonjić, Zoran Peza i Ivan Galić. Dao bi to na glasovanje. Tko je za takvi prijedlog? Tko je protiv? Suzdržanje? 3. Dobro. Točka 4. Izbor predsjednika i potpredsjednika općinskog vijeća. Prema člancima 10 i 11 poslovnika općinskog vijeća općine Nuštar, predsjednika i potpredsjednika vijeća bira vijeće iz reda vijećnika. Javnim glasovanjem, većinom glasova svih vijećnika, najmanje 7, na prijedlog povjerenstva na izbor imenovanja i na prijedlog najmanje 1/3 vijećnika. Prijedlog vijećnika mora biti podnesen u pisanom obliku i potvrđen potpisima vijećnika. Izbor predsjednika i potpredsjednika obavlja se javnim glasovanjem, zasebno za svakog kandidata. Izbor predsjednika, molim prijedlog povjerenstva da izbor imenovanje ili 1/3 potpisa vijećnika. Povjerenstvo za izbor i imenovanje temeljem članka 42 statuta općine Nuštar i članka 11 poslovnika o radu općinskog vijeća općine Nuštar predlaže izbor Darka Čuljka za predsjednika općinskog vijeća. Dobro, prelazimo na glasanje o podnesenom predlogu. Za predsjednika vijeća je predložen gospodin Darko Čuljak. Tko je za? 10. Tko je protiv? Suzdržan? 3. Isto tako, povjerenstvo za izbor i imenovanje temeljem ovih članaka predlaže Robertu Mesić za prvog potpredsjednika općinskog vijeća općine Nuštar. Dobro. Konstatiram da je za predsjednika općinskog vijeća općine Nuštar izabran Darko Čuljak, te utvrđujem da je temeljem odredbe članka 32 Zakona o lokalnoj područnoj samoupravi izborom predsjednika općinskog vijeća općine Nuštar isto konstituiran. Prelazimo na izbor potpredsjednika općinskog vijeća Nuštar. Općinsko vijeće ima dva potpredsjednika koji se biraju po istom postupku kao i predsjednik vijeća. Prvi potpredsjednik bira se iz reda predstavničke većine, a drugi potpredsjednik u pravilu iz reda predstavničke manjine. Molim prijedloge za predsjednika vijeća. Potpredsjednik. Još jedno ponavljam, znači temeljem ovih članaka, Roberta Mesić se predlaže za prvog do predsjednika općinskog vijeća. Dobro, prelazimo na glasanje po predlogu. Tko je za? 10. Tko je protiv? Suzdržan? 3. Dobro, za drugog potpredsjednika vijeća? Za drugog potpredsjednika u duhu tradicije i u dobroj vjeri se daje, znači, iz redova manjine da daju svog predstavnika za drugog potpredsjednika općinskog vijeća, pa evo molio bih vijećnike iz redova manjine da manjinski vijećnike, da tako kažem, da daju prijedlog za drugog potpredsjednika. Ako ima kandidata? Nema. Želja li ne biti ranje? Ne, ništa. Goran? Ne, prepuštamo vam sve. Darko, da me si pod predsjednik. Hvala na prijedlogu, Goran. Da, to je u pravilu tako. Ne, ono uvijek. Evo, onda predlažemo Ivana Galića, mlade snage, što kaže, za drugog potpredsjednika, pa evo. Možemo evo preći na glasovanje. Za drugog potpredsjednika vijeća je predložen gospodin Ivan Galić. Tko je za? 10. Tko je protiv? Suzdržan? 3. Tako. Ja se zahvaljujem evo na dosadašnji rad, pa možemo onda preći sukladno članku 23 poslovnika na prvoj sjednici općinskog vijeća načelnik polaže prisegu. Pa te molim gospodina načelnika prvoj jedinosti da ustane i polaže prisegu. Ja ću pročitati svakako svaki jedan.
Prisežem svojom čašću da ću dužnost načelnika općine Nuštar obavljati savjesno i odgovorno i da ću se u svom radu držati Ustava Republike Hrvatske, zakona i statuta općine, te da ću se zauzimati za sve koliki napredak Republike Hrvatske i općine Nuštar. Prisežem. Hvala. Evo, s tim smo došli do kraja rada. Ja vam se zahvaljujem na odazivu, iskazanom povjerenju i nadam se da dobro su radni u budućnosti. Evo, znači toliko za prvu konstituirajuću sjednicu. Ja bih isto, ako je predsjednik vijeća dozvoli, znači sve vas pozdravljam, zahvaljujem se na dolasku na prvu konstituirajuću sjednicu. Nadam se da će vijeće imati dobru suradnju, da ćemo biti konstruktivni. Slažem se da svako ima svoje mišljenje, ali evo, prihvatit ćemo sve koliko budemo mogli u dobroj nadi i vjeri za boljitak naše općine i svih nas koji živimo. Hvala vam još jedan put i sretno vam svima. Ja vas molim da ostanete malo da se družimo, a stiče i do mjena će biti u 5 sati, 5 minuta.